Ja bi se ovdje nešto malo podsjetio sve nas ovdje na sjednicu, mislim da je bilo 6. ili 7. sjednica koja je održana 7.5. gdje je bila aktualna točka dnevnog reda, znači zakon o pravima razvojačenih branitelja, odnosno nacije zakon o pravima razvojačenih branitelja, to jest federalni zakon, ovdje se vodila žestoka diskusija i rasprava na tu temu gdje je zasjedao klub naroda, stranački klubovi, tu su bili predstavnici udruga, znači koji su bili zainteresirani tu, koji su se obratili, skupštini, ovdje držali i govore. I tako, evo, ja ću samo malo podsjetiti ministra na vaš onako dosta emotivan govor koji je ovdje bio. Dio vašeg govora ću evo pročitati, gdje ste rekli ovako. Ovaj zakon o kojem se na današnjoj sjednici raspravlja prema riječima ministra Begića krši konvenciju o ljudskim pravima ministra, Europsku socijalnu povelju, Zakon o zaštiti osobnih podataka, Zakon o zdravstvenom osiguranju, Ustav županije Zapadno-Hercegovačke i Ustav Federacije Bosne i Hercegovine itd. Onda ste rekli ministra, još jednom apelira javno pred medijima koji su nazočni na sjednici kako ovdje nije riječ o županijskom zakonu, nego isključivo o federalnom kojeg treba donijeti u predstavničkom domu parlamenta federacije u kojemu županija Zapadno-Hercegovačka ima svoje predstavnike kao i u domu naroda. Ovo ste rekli. Gledajte, ja sam gledam, vi ste i ratni zapovjednik jedno vrijeme i kod mene ste bio zapovjednik i vrlo častan ministar, i sigurno ste ovo rekli u najboljoj namjeri. I da ste sve rekli da ovakav zakon, taj zakon koji smo imali ovdje, na koji smo donijeli odluku, sad da se ja ne ponavljam predsjedniče, da imam pusta malo podcrtao šta ste i vi rekli donošenjem te odluke, da ćemo malo obustaviti, šta je rekao predsjednik kluba naroda, jer tu smo malte ne, evo mi zauzeli prvo jedan stav, da nam se odgovori na određene pitanje, da ministar branitelja odgovori da skupština pošalje, pa evo ne znam je li odgovorio ili nije, da nas informira o prijedlogu zakona koji prođe, da smo uložili 8 ili 9 amandmana na ovaj zakon, gdje niti jedan nije usvojen. Pa ne znam, ministar, da li se osjećate na neki način izdati od zastupnika u predstavničkom, odnosno u zastupničkom domu parlamenta i u domu naroda iz županije Zapadne Hercegovačke. Ja sam pokušao malo upratiti da li je bilo diskusije od strane zastupnika iz naše županije, pa nisam upratio, ne mogu reći da nije, ali nisam mogao upratiti da je, da nije. Evo, taj zakon je prošao i temeljem ovoga svega, ministre, nisam siguran da se osjećam ugodno. Gledao sam da ste dizali zastavu na Jarbolu na Pinskoj tvrđavi, treba to i zaslužiti, ministre, 5. 5. 8. i kažem, i ovo sve što ste izrekli i zastupnici i županije Zapadne Hercegovačke dignu ruku za ovaj zakon. Prema informacijama i na odboru za branitelje Hrvatskog narodnog sabora, gdje je bilo da je isto tako prošao taj zakon bez ikakvih amandmana, zahtjeva i tako. E, kada sve ovako ministre prošlo, na zadovoljstvo svih gledali parlamenti. A nisam siguran da su sretni tim udruge, predstavnici udruga i udruge koje su ovdje, gospodin Barišić i gospodin Drbavac i drugi, da su sretni s tim usvajanjem tog zakona. Pa vidim da je došao materijal koji smo mi, znači koji smo mi dobili obavijest na naše mailove i skupštine ste postali, da gospodin Barišić je dao neke prijedloge, sugestije i tako dalje. Da li ste vi upoznati s tim materijalom? Da li ćete po tom materijalu poduzeti, jer oni amandmani koje smo mi ovdje predložili i usvojili, gore postavili ministru branitelja, odnosili su se manje više na županiju Zapadno-Hercegovačku, na neki način utjecanje ili uzimanje ovlasti županije Zapadno-Hercegovačke ili nametanje određenih financiranja
bez naše suglasnosti. Mi smo se amandmanima izjasnili šta o tome mislimo i da li u neko kraće vrijeme mislite sjesti sa ovim braniteljskim udrugama i napraviti izmjene i dopune, predložiti skupštini izmjene i dopune zakona o dopunskim pravima branitelja, gdje bi ovi branitelji koji nisu obuhvaćeni ovim zakonom, koji je, da ne ponavljam, antiustavan i tako dalje, je li da ti branitelji ostvare ta svoja prava kroz proračun županije zakona Hercegovačke, odnosno ministarstvo branitelja. To je moj upit i ovako jedan osvrt na vaše ideje. I još jednu stvar, ministre, da vam i vama, evo i zamjeniku predsjednika Vlade, znači u to vrijeme dok ste vi bili u Kninu, možda ste bili u popodnevnim satima na Dan domovinske zahvalnosti u Bilju, mjesna zajednica Bilj organizira svake godine 5.8. znači u Bilju Dan domovinske zahvalnosti, Dan branitelja, Dan pobjede, što je pohvalno. Vidim da je, ne znam da li je ministarstvo i suorganizator ili samo sponsor, da je Vlada takva neće. E, znači, ovako, gledajte, vi ste, ovo sam rekao opet, to je jedan častan čovjek, neću reći ti ljudi koji to organiziraju, da i nemaju neke najbolje namjere. Ali postoji jedna percepcija nakon toga. Ja sam došao u proslavu tamo i platio sam ulaznicu, na ulaznicu mjesto tako spređe, jel, rijeka Žukovica, potok, jel, platio sam ulaznicu 5 maraka. Da li dečkima piše bijele majice Dan domovinske zahvalnosti? Ja mislim da je to jedina u Hrvatskoj, Bosni i Hercegovini priredba proslava Dana domovinske zahvalnosti gdje se naplaćuju ulaznice. Ja sam pitao i po Slavoniju, gdje li se plaćaju njegove ulaznice, vi ste bili u Kninu, niste se nigdje ne plaćaju ulaznice. Ali da bi smo mi razdvojili ono radnje, to što ja znam što se plaćaju, što se plaćaju radi te neke dikijarije tamo i ostalo. Onda mi ćemo taj dan, bojim se nazvati, jer malo drugačije, da nećemo znači, taj dan, jel, svaki dan domovinske zahvalnosti, taj dio programa koji je u sastavu ovoga, ja ga podržavam, neka bude mimo, pa neka se za taj dio plaća dotice. Mene taj dio programa apsolutno ne zanima. Mene zanima folklor, zanima i ganga, neke druge stvari su me zanimalo da dođem na proslavu i onda mora još platiti ulaznicu. Gdje ste vi, znači sponsor, gdje ste financirali, gdje je Vlada, gdje tako. Evo, možda gospodin Matić, koji je utjecajni građan, gdje se zna se vira, ja sigurno sam da i on na ovakav način razmišlja. Evo, mi smo imali primjer, nekada sam, mi je bilo krivo na Ilinda, gdje se naplaćivalo ulaznice, s ceste idete dole, pa vam plaćaju ulaznice. Sad to u zadnje vrijeme, to su prevazišće ne rade, a tamo ko hoće gledati dikijarima, ograđeno, tamo plaća na ulaznice, to je za taj dio. Evo pa vas, da kao pokrovitelj ili suprotovitelj u budućnosti, da obratite pažnje, jer takve nekakve, kažem, loše percepcije idu prema ministarstvu branitelja, jer dosta ljudi ne zna ko je organizator, ko stoji, nego tu. Znači, to je Dan branitelja, Dan domovinske zahvalnosti i to ide na ministarstvo branitelja, jer na kojem ste vi, čim ste vi čelu, pa da se evo to po meni ne bi trebalo u budućnosti dešavati. Na ovo drugo pitanje, kao pitanju obljetnica koja se obilježava u Miru, općina Košće, Dan branitelja, Dan pobjede, Dan domovinske zahvalnosti, niti sam organizator, a financijski sam podupro to obilježavanje. Znači, ko se pojavljuje tu kao organizator Udruga veterana i dragovoljaca općine Posušje, podružnica naše županijske zajednice. Znači, po načelu supsidijarnosti ne mogu biti ni nadležan ni odgovoran. Nisam uspio doći iz Knina, žao mi je na obilježavanje u Mir, evo svoj zavičaj, svoj protu općinu, konstatacija gospodina Juriša istina, ružno je da se naplaću ulaznice, gotovo napravljeno to je ružno. Ali ne smatra se ja odgovornim za taj dio organizacije i manifestacije. Kad je pitanje prvo pitanje, zakon o razvojačenim braniteljima, jesam, evo hvala uvaženom zastupniku Zvonku Jurišiću koji je kazao na svojim suborcima
jedan dio Domovinskog rata, da sam bio ratni zapovjednik sam u zastupniku. Hvala mu, evo što kaže, da sam častan i pošten čovjek i hrabar čovjek i da sam dobio tu čast na Kninskoj tvrđavi da podižem stijeg na tako važan dan. Međutim, kapitan je taj zakon, tu se radi o podijeljenoj nadležnosti. Dakle, na to mislim. Ova županija samo se može očitovati ono što kaže. Ja kažem ovdje s ove povodice da se radi u Europskoj socijalnoj povelji, u Europskoj povelji ljudskih pravila, da se radi o zakonu o zdravstvenom osiguranju, da se tu radi o ustavu županije, odnosno ustavu federacije. Tada koja je upratio, ja znam zakon na pamet i sva prava koja su predviđena tima. Ova niti je bilo u prijedlogu od strane vlade da se dira članak 20, kad su pisali pitanje ostale kategorije branitelja mlađe od 50 godina. Mi to nismo dirali, zato što se predijelili da će mi nešto raditi o tom pitanju, da ćemo stati na stranu branitelja. Ali mene onda nije jasno, ako se mi očitili u amandmanu, ko podržava takve amandmane, da su ovdje određeni zaštitnici i zaštitnici bili za takve amandmane. Da mi kažemo, radimo o zaštitu ustavne pozicije svoje županije, mi ne možemo prihvatiti nametanje ničega i nikakvih financijskih teškoća kad je opitaju županija, međutim, neki su i kodi naglasili. Sad. Isto tako sam kazao s ove govornice da to nije županijski propis i ne možemo mi ovdje na ovoj poziciji odbaciti takav zakon. Mi se na takav zakon u ustavu članak 3, stavak 2, alineja E, znači koja govori o socijalnoj politici, možemo samo očito. Mi smo to i napravili. I vjerujte, kad je u pitanju ne ide metana plana, gdje smo se mi očitovali kao ova županijska skupina. Nikad nećemo kršiti ljudska prava, niti Europsku socijalnu povelju, niti zakon o zdravstvenoj zaštiti, federacija može raditi bilo što hoće. Mi smo se očitovali i to ne obvezuje ovu županiju. A kada je pitanju članak 20 koji kaže da će županija svojim propisima u skladu sa svojim mogućnostima, već kako piše u obrazloženju, pomoći branitelje mlađe, sve branitelje mlađe od 57 godina, mi ćemo raditi na tome. Ne da ćemo mijenjati zakon o dopunskim pravima, već ćemo do nove godine, ako Bogu da, u ovom sazivu županijske skupštine donijeti potpuno novi zakon o dopunskim pravima branitelja, gdje ćemo sukladno procjeni i svojoj analizi ugraditi ove branitelje, da im pomognemo da i oni ostvare tu egzistencijalnu. Evo, hvala. Hvala ministru Bebiću.